Bok ljudi, pozdrav svima. Sukup zakona prilažnosti i kolektivne svijesti. Neke stvari tu uopće se ne podudaraju. Tu nešto ne drži vodu. Danas sam došao u kontakt sa jednom izrekom na Facebooku. Ako se nečime pohvališ, bez toga ćeš i ostati. Sreća voli tišinu. Isto kao što neki ljudi kažu, pazi, nemoj, nemoj, nemoj to spomenuti kao da ne urekneš. Ako spomeneš nešto dobro, ako govoriš o nečem dobrom, onda se to neće dogoditi. Kao ili to kao da ne urekneš kao bolje šuti nemoj pričati još o tome kao to je teška glupost i teška idiotarija <laughs> zato što se skroz suportno suprotno načelima zakona privlačnosti koji kaže slično privlači slično ako nešto želiš pričaj o tome ono na što se fokusiraš što i raste u tvojem životu Znači šta, prema ovim izrekama, nemoj pričati o dobrim stvarima, kao šuti, trebamo šta, pričati o lošim stvarima, nije ne čudo što su ljudi toliko zakupljeni, samo fokusirani na negativu. Trebamo pričati onda o lošim stvarima. A ako pričamo o lošim stvarima, onda ćemo o stvari privući u svoj život. A ako pričamo o dobrim stvarima, priučit ćemo dobre stvari u svoj život. Zato kažem, takve izreke nemaju apsolutno nikakvog smisla. Ono o čemu govorite, to raste, to se umnožava, ono gdje fokus, to prilačite u svoj život. Znači, pričajte o sretnim stvarima, nećete ništa ureknut, to su gluposti. Pričajte, komentirajte, zamislite da imate ono što želite, pričajte o, o svojim vizualizacijama i ciljevima nekim ljudima, ne svim, nego nekim ljudima za koje vi osjećate da vas neće spustiti sa svojom sunjom, strahovima ili ljubomorom. I budite u pozitivi, ljudi moji, zanemarite sve te izreke, ne, nemoj pričati nešto dobro, nemoj paziti da ne kažeš pa da ne urekneš. To su, <laughs> zanemarite to skroz. Pričajte o dobrim stvarima, fokusirajte se na dobro, pričajte o onome što želite imati. Što želite imati u svojem životu? šta vi želite o tome pričate na, na, na to se fokusirajte takvi razgovore kada se nađete u društvu gdje se vode razgovori koji nisu u skladu u istoj vibraciji kao ono što vi želite izađete iz tog društva ili prekinite razgovor to je ono što ja radim A, i to je to na vama je da vi ste arhitekt svoje vibracije na vama je da gradite svoju vibraciju izborima u svakodnevnom životu da bude što sličnija onome što želite, kako bi onda to privukli u svoj život. Jednostavno, simple as that. Hvala svima što ste pratili ovaj video i vidimo se. Pozdrav!